Plenković je predlagao sjednicu vijeća za nacionalnu sigurnost u danu kad je Rusija napala Ukrajinu. To je to tad nije imalo smisla. Ali sad je došlo vrijeme kada moramo razgovarati i donositi odluke o konkretnim stvarima. E sad ne, nego sad pošalješ svog ministra sa instrukcijama u Brisel da prekrši ustav i zakon, vratiš se natrag i kažeš zastupnicima sad ćemo vidjeti, sad se vidi, sad se zna ko se kome dopada. Kao onoj dječjoj brojalici.